Članice udruga koje okupljaju žene liječene od raka dojke širom Bosne i Hercegovine obavljale su registraciju građana za tradicionalnu utrku, odnosno šetnju Race for the Cure, koja će biti održana 29. rujna u Sarajevu. Mi smo zabilježili prijave u Orašju. Na registraciji za utrku šetnju za ozdravljenje, koju je u Orašju organizirala udruga žena oboljelih od raka dojke Narcisa Županije Posavske, okupio se veliki broj građana koji su im dali svoju potporu. Među njima je bila i Mina Mehmedalić iz Orašja. Svake godine i inače na bilo koju vrstu njihovog okupljanja odazivam se na svaku, na godišnje skupljanje, na proslave, na ono najgore, u svakom momentu sam podrška u svojim mogućnostima. Projekt Race for the Cure, kojeg organizira mreža Think Pink Zajedno smo jedno, pokrenut je s ciljem podizanja svijesti javnosti u borbi protiv raka dojke u BiH, a prikupljena sredstva od registracije bit će usmjerena spomenutoj organizaciji, koja od tih novaca ponovno daje udruženjima, znači za ove mamografske preglede, za paketiće za novooperirane žene, te smo projektom povukli sredstva i imamo besplatne ove psihološke radionice i tijelo vježbu. Udruga Narcisa već 14 godina sudjeluje u ovom projektu za koji kažu da je izvrsno osmišljen i ima veliki odjek u BiH, ali i cijeloj Europi. Karcinom dojke je najučestaliji karcinom kod žene, tako da bolest se dešava i mlađoj populaciji, djevojkama. I potrebno je, znači, govoriti to o tome, prevenirati, i samom prevencijom imamo to da možemo preživjeti. Imamo život. Prevencija jednako je život. Prema statistikama, u Europi se rak dojke godišnje dijagnosticira kod 500.000 osoba, dok njih 125.000, nažalost, izgubi život od ove bolesti.